Ovo današnje okupljanje je prije svega posebno jer je riječ o prvom zajedničkom nastupu prema javnosti svih ključnih ljudi u klubu nakon uspostave nove upravljačke strukture. Stoga će se danas govoriti o temama poput trenutnog stanja u klubu, najnovijim aktualnostima, ali i nekih budućih planova koji su planirani za naredno razdoblje. Da ne duljim, prije svega bih pozdravio predsjednika kluba gospodina Marija Petrovića, direktora kluba Maura Lukića, člana uprave financijskog direktora Ivana Matasića, člana upravnog odbora Sašu Turkalja, sportskog direktora kluba Marina Rozića, glavnog trenera prve momčadi Gašpera Okorna i našeg kapetana mladog gospodina Danka Brankovića. Ovdje u klub, neko malo kasnije, neko malo ranije, onda smo stalno imali pozive i sa vaše strane, pa dobro, hoćete sjest na presicu, hoćemo razgovarati, hoćemo biti, dakle, transparentni u cijelom pristupu. Ja sam tada rekao nekim od kolega da jednostavno na početku kad dođete na neki posao, a ja ovo smatram isto poslom kao i svakim drugim, morate prvo nešto napraviti da bi onda mogli nešto reći. Dakle, s te strane mi kao klub isto podržavamo, dakle, ne određenu politiku, ali podržavamo, dakle, borbu za samostalnost, jer smo svjesni da smo se mi 91. našli u istoj situaciji, da smo se borili, neki od nas su bili bliže liniji, neki dalje, ali svako je dao na neki način svoj obol. I zato sa naše strane puna podrška samostalnoj i nezavisnoj Ukrajini. Ali ono što smo mi zatekli kad smo došli prije 3 mjeseca, u principu za nas pokazuje da klub u dijelu tog vremena nije vođen na način na koji bi bilo profesionalno da se on radi i vodi. O bivšima sve najbolje, pa tako ni mi danas nećemo trošiti riječi na to previše, osim kroz vaša pitanja eventualna, ali ćemo reći, dakle, da smo u zadnja 3 mjeseca i mi kao vodstvo, a s nama to se uvijek osjeća, dakle, i na igračima, trenerima i svim ostalim stručnom vodstvu, doživjeli jedan preporod, jednu renesansu, a to samo pokazuje da kad ljudi sjednu zajedno, kad rade kao tim, onda to daje rezultat. Pa smo tako imali sugovornike i u gradu, i u gradonačelniku, i s njima smo vrlo lijepo krenuli u dogovaranje i suradnju. Imali smo podršku i u Hrvatskom košarkaškom savezu i sa njima smo isto tako krenuli u jednu korektnu, ja bih rekao, suradnju i razmjenu informacija i svega ostalog kako to već ide u profesionalnom sportu, ali smo isto tako, dakle, imali podršku i u Ministarstvu sporta i ministrici Brnjac. Znači, svi segmenti društva su pokazali da žele da Cibona kao klub uspije i da od nekog ružnog pačeta ipak izraste u labuda. Mi smo to rekli da stari i umorni div se polako budi, a mi smo tu ti koji smo mu dali dodatnu energiju i koji smo ubrizgali možda svježu krv. Znači, što se tiče mog dolaska, novinari koji su redovitije pratili Cibonu znaju da sam ja kao direktor kluba imenovan 11. listopada na skupštini kluba, međutim faktično sam posao počeo obavljati 28. listopada. U tom periodu zajedno s tadašnjim članovima skupštine i članovima upravnog odbora Sašom Turkaljom i gospodinom Lukom Krkoćem, kojeg je Ivan zamijenio, sam dogovorio da provedemo jedan due diligence poslovanja i financijskog poslovanja kluba. Taj due diligence je bio završen s 30. rujna, znači to je bio zadnji datum kada smo podvukli liniju. Due diligence je radila neovisna revizijska kuća, Perfectus Revizija, tako da tu uopće ne možemo ni razgovarati o tome da ti podaci nisu istiniti ili točni. Znači, svi ti podaci, informacije koje su u revizijskom izvještaju dostavljeni su temeljem svih dokumenata koji se nalaze u klubu izrađene. Ono što je bitno napomenuti, zašto, jedan od razloga zašto ova presica nije bila organizirana i ranije, taj što smo čekali podatke i za treće tromjesečje napravili smo redovno godišnje financijsko izvješće koje nije pokazalo odstupanja od due diligence-a, znači dug da je postojeće i dalje ta 33 milijuna kuna. Ono što je tu bitno napomenuti da mi u tom zadnjem kvartalu nismo gomilali nove dugove, znači ostaje nam samo za sanirati ove tekuće dugove.
i na financijskom planu. I on radi vrhunski posao od jutra do mraka. Ovim putem bi i javno se zahvalio što je prihvatio taj posao i kao što je Mario rekao, što na tom financijskom planu gine za klub. Osim toga imamo također jednu namjeru, a to je da u bližoj budućnosti osnujemo i ženski košarkaški tim Cibone, tako da bi klub na svim razinama poslao profesionalno, transparentno i zadovoljio ne samo europske, nego i globalne kriterije profesionalnog sporta. Ukratko, naši dugovi su negdje na razini 33,7 miliona kuna trenutni. Na to još nije iskazan dio dugova iz proteklih godina, za koje ćemo očitovanje od grada dobiti tek i za 28.2. Dakle, nadamo se u ovom mjesecu i tu očekujemo još dodatnih 2,5 do 3 miliona kuna dugovanja prema gradu. Koji smo da i stranci koji dolaze, dakle, da odgovaraju profilu igrača kakvi mi želimo imati u našim redovima. Dakle, da su to mladi igrači koji tek trebaju da se afirmiraju i da dosegnu nekakav svoj zenit, tako da kažem. Sportska politika će ostati slična, dakle, ovo će nam, uvjeren sam, u budućnosti ćemo imati mogućnost da napravimo ono što, nažalost, ove sezone nismo uspjeli, dakle, da tu dovedemo nekoliko, uvjetno rečeno, starijih igrača, dakle, igrača koji će moći na neki način i odgajati ove naše mlade, pokazati primjerom na kako u biti se dođe do toga, do onoga što oni u biti želi, što mi svi njima želimo, dakle, da dođu do nekakvih viših razina. Jako mi je drago što su ljudi, dakle, koji su novi u klubu, što su prepoznali važnost i bitnost, dakle, omladinske škole, počevši od škole košarke pa do U19 selekcije. Dakle, tu ćemo isto tako napraviti određene potise, dakle, da pored školovanja, dakle, i odgajanja igrača, napravit ćemo sve da se školuju, odnosno educiraju, dakle, ljudi koji s njima rade i da se sve to zajedno podigne na jedan veći nivo. Dakle, isto tako naš stacionar koji je u funkciji, da se i to digne na jedan veći nivo i naravno scout službe da se utemelje i jednostavno da pokrijemo jedan veliki teritorij. Jedna bitna stvar i olakša stvar i drugima ljudima koji se bore na drugim frontama i u tom trenutku idemo nekom pravom smjerom, ali korak po koraku vidjet ćemo, još je 2 mjeseca ispred nas. Ja mogu sve obećati da mi, ja i igrači, mi ćemo napraviti sve da postignemo ove ciljeve i da ćemo se boriti na svakoj utakmici. Dobar dan. Ja vam nemam što puno reći, osim kako je stanje u ekipi, kako je naša kemija je na najvećoj razini, atmosfera je super, nakon 11 pobjeda je mora biti, naravno. Mislim da smo postali ekipa, nije bilo puno transfera kao prošle godine. I to je to, 2 od 3 cilja su ostvarena, znači ABA liga je osigurana, kup osvojen i samo još to prvenstvo da osvojimo, mislim da smo ispunili svi ciljeve koje smo si zadali.